Danas se nalazimo u Širokom Brijegu, s nama u društvu gospodin Vlado Marušić, koje ovom prilikom srdačno pozdravljamo. Gospodin Marušić inače tajnik udruge Zaboravljeni branitelji, općinska podružnica Široki Brijeg, pa je to ujedno i povod našeg susreta. Povod je i jučerašnja sjednica općinskog vijeća Široki Brijeg. Ovdje nije prošao amandman kojeg su podnijela dvojica vijećnika, koliko mi je poznato, iz dviju različitih političkih opcija. Amandman kojim bi se, znači, u općinski proračun za 2014. godinu u Širokom Brijegu uvrstili i Zaboravljeni branitelji, pa evo, gospodin Marušić će nam tim povodom ukratko reći o čemu je konkretno bila riječ, što je taj amandman sadržao, što su Zaboravljeni branitelji očekivali, ali evo kako sad stvari stoje, bar sad za sad, od toga neće biti ništa. Dakle, jučer je bila održana sjednica općinskog vijeća, 13. po redu, gdje je usvajan proračun općine Široki Brijeg za 2013. godinu. U taj proračun bili su predviđena dva amandmana. Jedan amandman podnio je Marko Marušić iz Mokrog, predstavnik stranke HSP dr. Ante Sačević i predstavnik stranke Radnog za boljitak Lijanovića. Obojica su predložili da u proračun za iduću godinu se uvrsti i udruga Zaboravljeni branitelji podružnica Široki Brijeg, gdje je Marko Marušić pročitao svoj amandman na način da je rekao i naveo kako ta udruga broji preko 400 članova, registriranih uredno, i da se ona širi svaki dan sa većim brojem članova. Dok je predstavnik stranke Radnog za boljitak isto to predložio i rekao je bit će uduplo taj amandman, ali mu nije krivo, smatra i on da bi trebali da udruga da uđe u proračun. No, međutim, ovlašteni predlagač, načelnik općine Miro Kraljević, je imao svoje obrazloženje proračuna, kako su oni limitirani sa proračunom koji je učinila njegova radna skupina i gdje ne može ući ova udruga u taj proračun zbog niza razloga, jer je proračun takav kakav. Međutim, ono što je bilo degutantno meni više, što sam dužan reći, je gospodin načelnik rekao da udrugu mogu formirati tri čovjeka. Sjednu i dogovore se. U principu je on pravo, ja s njim slažem. Toga je bilo, da tri čovjeka formiraju udrugu. Međutim, treba razgovati neke udruge. Ova udruga je formirana isključivo iz razloga jednoga. Da se konačno shvati ko su Zaboravljeni branitelji. A Zaboravljeni branitelji su branitelji koji nisu stvarili nikakva prava po osnovu učešća u ratu. A rat je završio potpisom Daytona 23.12.1995. A sad 23.12.2013. bit će puni 18 godina da ti branitelji nisu dobili ama baš nikakva prava po osnovu učešća u ratu. Zar je moguće da u Širokom Brijegu ima baš toliki broj tih Zaboravljenih branitelja, jer evo, svjedoci smo u minulom vremenu svih ovih zadnjih godina kako je u sva ta braniteljska prava na razini Federacije Bosne i Hercegovine uvedeno toliko mnoštvo njih, pa postavlja se brojka koliko je zapravo ljudi bilo u ratu. Naravno, puno je ono što kažemo lažnjaka, ali zar je moguće da u jednom Širokom Brijegu, u jednoj općini koja je evo nedavno dobila i status grad, znači s nekih 30.000 stanovnika, ima 400 zaboravljenih branitelja? Ovako, znači, kad smo mi formirali udrugu Zaboravljenih branitelja, gdje smo god osnivali podružnice, ja sam isto obećao se za riječ i dobijao sam riječ. I rekao sam ovako, kao i naš predsjednik Dragoje Grbavac, u našu udrugu može teoretski zalutati čovjek koji tu ne pripada. Dakle, osoba koja nije ratovala, ostvarila neka prava. No, međutim, ta osoba će prije izići iz naše udruge nego što je ušla. Dakle, ja vodim evidenciju, pošto sam tajnik. Svi 400 registriranih članova imamo oko 30 žena koje su bile u ratu u Bosni i Hercegovini, u Širokom Brijegu, angažirana na bilo koji način. Imamo 30 žena. I za svaku tu osobu, počeve te žene od tog čovjeka, ja mogu staviti ruku u vatru da je taj čovjek bio. Jer mi smo svima u oči rekli, ljudi, ako niste bili, ako stvarite neko pravo, ne možete biti ovdje. A član naše udruge može biti isključivo osoba koja je bila učesnik u ratu i to dokazuje uvjerenjem o pripadnosti postrojbi, a nije ostvarila nikakva prava, dakle, ni skrb, ni mirovinu. Čak u našu udrugu mogu doći ljudi
koji su ostvarili neka prava po osnovu ratne vojne invalidnosti, mirovine, zapovjedne dužnosti, ali je to ukinuto. Dakle, nam pripadaju ljudi koji ne ostvaruju nikakva prava po osnovu učešća u ratu. I stojimo za svih ljudi. To što ste vi rekli, ona koliko je bilo stvari branitelja, mi smo se dogovorili u početku s njima naše udruge da nećemo mi to pitanje potencirati, to nek rade druge službe ovlaštene za to. Koliki je stvaran broj branitelja, nas 400 je spremno u svakom trenutku izaći pred javnost, skupiti se na mostu, bilo gdje na stadionu, što se tu nalazimo, i javno ljudima reći da smo bili i pogledati jedni drugima u oči. Da nismo... Evo, možete nam prokomentirati jednu činjenicu, čuo sam to tako kako zaboravljeni branitelji, vaši članovi, znaju reći da je krajnji cilj te udruge da ona bude ugašena. E, to ću. Malo zanimljivo, ali stvarno sam tako čuo, pa možete jedno objašnjenje dati. To ću prokomentirati, jer jučer kad je gospodin načelnik rekao kako tri čovjeka formiraju udrugu, naš krajnji cilj nije taj. Dakle, naš krajnji cilj ove udruge je konačno da ona bude ugašena za godinu ili dvije dana ili tri, koliko to bude potrebno. A što to znači? To znači da mi kroz sustave federalnih zakona i županijskih i općinskih želimo uvesti ove zaboravljene branitelje i ostvarenje njihovih prava na način da se donese zakon koji sam ja napravio, prijedlog zakona, i on je otišao na Ministarstvo branitelja federacije u ured gospodina Zuhana Heleza, koji je rekao podržati taj prijedlog zakona koji sam ja pravio mjesec dana, gdje sam uvrstio u taj zakon da ovim braniteljima zaboravljenim pripada braniteljski dodatak i zdravstvena zaštita. No, zdravstvena zaštita su nam rekli da pripada u resor Ministarstva branitelja ŽZH, i to je praktično riješeno. I to nismo zadovoljni sa dosadašnjim zakonom zdravstvene zaštite u ŽZH, te smo uputili prijedlog izmjena i dopuna zakona o opštim pravima branitelja u ŽZH kod Begića, gdje je branitelj bio na zadnjem mjestu ostvarenja zdravstvene zaštite, ali sad ovim novim našim izmjena tražimo da bude na prvom mjestu. Dakle, kad mi putem tog zakona, federalnog i županijskog, budemo uvedeni u naša prava, dakle, da neko odredi koliko košta naša godina ratovanja, jedna, dvije, tri ili pet godina, mi automatski više nemamo svrhe svog posla. Mi smo dakle ostvarili ono za što smo se zalagali i mi možemo prestati sa svojim radom. Da, evo, možete ukratko reći, zanimljivo je to i ta konstatacija načelnika općine, odnosno gradonačelnika sada gospodina Mire Kraljevića, kako tri čovjeka mogu osnovati udrugu. Gospodin načelnik, evo, malo ću ja tu stati u njegovu zaštitu, jednim dobrim dijelom u pravu iz razloga pošto u Širokom Brijegu, koliko mi je poznato, postoji nekih 150 udruga, je li velika većina je njih na taj način oformljena od tri čovjeka, ali nećemo u to sada ulaziti, nego zanima me da li ste prije ove sjednice općinskog vijeća imali neki kontakt, sastanak s gospodinom Kraljevićem, s njegovim ljudima iz općinskih službi, pokušali razgovarati s njima. Jedno je ipak razgovarati s ljudima iz drugih političkih stranaka koje su trenutno opozicija, jer slična stvar se prije par dana dogodila i u Grudama, i tamo su pojedini vijećnici iz oporbenih stranaka imali iste ili slične amandmane, znači da se zaboravljeni branitelji uvrste u njihov općinski proračun za 2014. godinu, međutim, općinska većina, znači aktualna vlast, na čelu s njihovim načelnikom, gospodinom Ljubom Grizeljem, nije podržala taj prijedlog. A evo, zanima me, jeste li imali te kontakte? Jesmo. Dakle, vezano za to pitanje, mi nismo ishitreno išli da se podnese amandman da se mi uvrstimo u proračun općine Široki Brijeg za 2014. godinu. Prije toga, ja i predsjednik Vikosla Begić, ove naše udruge, imali smo sastanak s načelnikom, gdje smo mu ukratko obrazložili šta radimo i da ćemo se obratiti općini za određenu vrstu pomoći u ovoj udruzi, jer ova udruga je tek formirana, a puno je toga već napravila. Pa ne možemo sami financirati, jer sve što smo do sad radili, radili smo od usta svoje obitelji. I ja i on, i to mogu pogledati ljudima u oči, i to je istina. Sve ima svoje granice. Nismo tražili niku milostinju, ali smo isključivo išli iz razloga velike potrebe pomoći tim ljudima da pokušamo putem amandmana da se uvrstimo u proračun. U tom smislu, znači, obavili smo razgovor s načelnikom gdje smo pokušali mu staviti do znanja da ćemo tim putem krenuti, kao i to da sam ja
se obratio i predsjednik opštinskog vijeća gospodin Topiću, koji je rekao treba podnijeti neko amandman na proračun, i gdje sam ja u tom smislu kontaktirao određen ljude iz određenih stranaka i tako je rekao, a rekao je gospodin Topić isto da možemo i mi podnijeti amandman. Međutim, ne mogu ja nikoga kriviti. Kako je načelnik rekao, oni su limitirani tim proračunom. Vijećnici ispred stranke HDZ-a, koju je izabrao ovaj narod, nisu digli ruku za taj amandman. S obzirom da se to tako dogodilo, ja sam dužan, baš danas sam izaći ovdje pred ljude i reći nek ljudi izvrše svoju prosudbu. Jesmo li mi nešto pogriješili što nismo uvršteni u proračun općine Široki Brijeg, a neko isto izvrše prosudbu jesu li pravilno postupili vijećnici HDZ-a, od kojih dobar dio njih nije bio ni rođen kad sam ja bio u ratu, a neki od njih su moji prijatelji. Pa neki ljudi prosude jesu li oni trebali glasovati za to, za taj amandman. No međutim, najbolju sliku je pokazao predstavnik stranke Rada za boljida, koji je predložio amandman, koji je rekao ajmo ovim ljudima pokušati dati šansu godinu dana. Mi nismo ni jednog trenutka govorili koliki taj iznos treba da nama pripadne za godinu dana, da možemo platiti uredski prostor, materijal, i to uopće nismo spominjali osnovne troškove. On je rekao ajmo dati ljudima šansu u ovoj godini, ako ne podnesu izvješće koncem 2014. ako ne budu ništa napravili, za iduću ih nema u proračunu. I to je nama apsolutno bilo prihvatljivo. No međutim, kad je bilo glasovanje, primijetio sam da ljudi ispred kluba, ti zastupnici kluba vijećnika HDZ-a, jednostavno imaju takvi stav, znači oni su se prije sjednice o tom dogovorili. A to nek ide svakomu na njegovu dušu i na njegovu savjest. Da, evo, i što nam možete reći od čega danas vaši članovi uglavnom žive, što rade, čime se bave, jer pretpostavljamo toliki broj ljudi da ima i ljudi raznog profila tu. Ima. Unutar vaše područje. S obzirom da je ta evidencija kod mene, znači ja sam zadužen za evidenciju i te osobne iskaznice ovjerene, imaš raznih profila ljudi. Imaš neki ljudi koji rade po bauštelu. Neki se bave mesarskom djelatnošću kad dođe klanje svinja. Neki kreće, neki moleraju, neki su na zavodu za zapošljavanje. Neki rade po nekim građevinskim firmama gdje su nezadovoljni sa svojim statusom, malo je njih zadovoljni. Ima ih koji nema nigdje, ni na birovu, niti rade, već svoje vrijeme utucaju po jeftinim bircuzim, opijajući se sa novcem kojim ja ne znam porijeklo, igraju bingo i napadaju sve oko sebe, najposle jedan drugoga. Zbog takvih stvari koje se dešavaju tim zaboravljenim braniteljima, koji su svi generacija ovakva, znači 18.9.1991. počinje rat na ovim terenima, ljudi se mobiliziraju, vratimo ljude unatrag 20 godina, 30, 40, 50 i dođemo na 100 godišta od 50. do 60. od 60. do 70. Znači to su ljudi koji danas ne pripadaju nigdje, koji su prestali za iole ozbiljniji posao, da ga neko angažira u neko poduzeće da radi, a koji su još relativno mladi za ostvarivanje mirovine. E zbog takvih ljudi, kad su mene se obratili iz Ljubušovu da budem tajnik te udruge, ja sam objeručno prihvatio. I sve što sam radio, radio sam iz svog džepa. Postavio sam da će biti ovakav odgovor otprilike što se tiče zanimanja profila tih ljudi. Pretpostavio sam da tu nema previše ljudi s nekom visokom školom, s višim stupnjem obrazovanja, jer da ima, vjerojatno bi se već ranije izborili za svoja prava, ne bi im ni trebalo formiranje jedne ovakve udruge kao što je Udruga zaboravljeni branitelji. Pa evo, ovom prilikom mi apeliramo na vlasti i ovdje na lokalnoj razini, ali isto tako još jednom i na županijskoj kao i federalnoj državnoj razini, da se ovim ljudima pomogne, jer pretpostavka je, kao što gospodin Marušić reče, da tu ima možda pokoji slučaj da su i u tu udrugu zalutali ljudi koji nisu bili u ratu, ali velika većina njih je sigurno bila, i tim ljudima zbilja treba pomoći, za razliku od mnogih drugih koji su već ranije, već dugi niz godina ima uvršteni u sve te, znači i kroz udruge u proračune, korisnici su, primaju braniteljske mirovine i ostale dodatke, a ovi ljudi koji bi trebali prvi, oni nažalost nisu na tim popisima. Tako je to, ja bih još samo htio
da mi ovo iskraćujemo. Napomenuti sva da smo mi, s obzirom da dolazi božićno vrijeme i da svak ima senzibiliteta, bar svaki častan katolički orijentiran čovjek, prema osobama u potrebi. Pa smo ja i predsjednik se obratili s nekoliko zahtjeva na određene adrese, recimo veleprodajnih centara koji su nam izišli u susret i dodijelili određene pakete pomoći. To su više simbolični paketi, ali hvala ljudima, jedno 20 paketa smo podijelili ljudima u potrebi. A da vam samo kažem, sve te pakete koje smo podijelili, prethodno smo morali zovnuti ljude telefonski da se ne bi uvrijedili. Jer kategorija zaboravljenih branitelja je ovakva. Znači, bez obzira što on nema sada najnužnije potrebno za Božić, on se neće poniziti da primi taj paket. Pa smo na razne načine morali vrbovati te ljude da prime taj paket kao neki simbol pomoći, da nisu baš sosve zaboravljeni. Podijelili smo 20 paketa, ali vjerujte, imali smo upita za 3-4 puta više tih paketa. Pa ovim se budom, znači, zahvaljujemo poduzeću Namex, Mepasu, ova gostuša što su dodijeli nešto voća ljudima i tako. Obratili smo se mi na još neke adrese, ljudi vjerojatno nisu mogli i ne bili mogući pomoći, ali ove smo dužni pripomenuti. I još bih napomenio da su ti zaboravljeni branitelji jedna kategorija malo specifična. Tamo na nekim portalima svanulo je kako oni nisu zaboravljeni, već izgubljeni ili jenčeni. Međutim, ja sam dužan braniti zaboravljene branitelje prave, istinske, na način sljedeći. Jesu li oni ljenčine ako nisu htjeli svih ovih 18 godina tražiti ratnu vojnu invalidnost, mirovinu, skrb ili praviti sebe ludim? Recimo, jesu smatrali da su još dovoljno aktivno sposobni. Ali ona konačno rezime svega, na tim svim razgovorima, kad kasnije ostanemo na piću, nakon tih skupština utemeljiteljskih, svi ti branitelji koji imaju sada oko 50, 48, 50, 55 godina govore: niko nas osim vas još nije zovnuo na neki razgovor. E, to je ono iritirajuće i najžalostnije svega. Znači, ti su branitelji u pravilu nisu podrumaši kao neki, već bunkeraši koji su bili na bunkerima. Među njima ima ranjenika, ima oboljelih, ima ozlijeđenih. I oni su 18.9. po toj vojnoj obvezi uzeli pušku bez protivljenja, jer su osjećali moraju braniti svoju kuću i svoju obitelj. Kad je završio rat Daytona, potpisivanje 23.12.1995. oni razdužuju svoje puške i čekaju da ih opet neko zovne kao 18.9.1991. Ali dani prolaze, godine prolaze. Dobit će poziv eventualno ako opet dođe do rata, drugačije, će... vrlo teško da će ih se neko sam sjetiti. Ako se oni, odnosno ako se vi sami ne izborite za vaša prava, mi vam i ovom prilikom želimo u svakom slučaju da se sve ovo na kraju uspješno završi, da zaboravljeni branitelji steknu bar ta osnovna neka prava. Da i budu... da se udruga ugasi. I da se udruga ugasi. Evo, gospodine Marušić, još nešto za kraj ovog razgovora. Pa eto, mislim da je sve rečeno, a s tim da ne zaboravimo čestitati svim našim članovima i njihovim obiteljima i ljudima koji imaju slična ili ista razmišljanja kao i naši članovi, da im čestitamo čestit i blagoslovljen Božić i sretnu novu 2014. i da ne gube nadu. Ja sam čovjek koji nikad ne gubi nadu, ali neki oni malo razmisle o tome. Pridružujemo se čestitkama sa najljepšim željama i zaboravljenim braniteljima i svima ostalima.